da sam, ja ljudja ti se bajio i brat ne pomne sam, u noći ja sam bio sretan. Dakle, a što bar ne prividi njegovo lice? Ko je lice? Lice je vrijedo i ljubko su zdržili. Zato mi je hvala! Okruženo uvojcima boje meda, s pravilnim nosom i drašestim ustima. Ko je pravilno? Na njemu je izraz mile i božanske ozbiljnosti. Možeš se zavati! Počeće ga na grčke kipove iz najplemenitijeg razdoba. Uvijek se daj! Unatoč najčistije u savršenstvu forme, Ašabah primjećuje da ona posjeduje takvu jedinstvenu osobnu draž, kakvu do sada nikada nije vidio ni u prirodi, ni u likovnim umjetnostima. Ašabah misli jasno da u tađovom životu prevladavaju mekoća i nježnost. Niko se ne osuđuje prinijeti škare njegovoj lijepoj kosi. Uvojci mu padaju na čelo. Prekušio. I još ne želi svrat. Englesko, mongolsko tijelo, slavokim rukama, koji se pripustu žadaju. Volim Vuk,